Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Zicera. Danas pogledajte kako je protekao hrvatski Picado Masters u Brdovcu. Saznajte tko su u protekloj godini bili najuspješniji sportaši u Samoboru i Krapinsko-zagorskoj županiji, te kako su na Samoborskoj zimskoj ligi odigrali Minić i Sutle Laduć. Ostanite s nama. U Brdovcu je odigran posljednji četvrti hrvatski Masters u elektroničkom Picadu u sezoni 2022-23, kojem je domaćin bio Picado Savez Zagrebačke županije. Sudjelovalo je više od 220 najboljih igrača iz čitave Hrvatske, koji su se natjecali u nekoliko kategorija. Brdovec je bio domaćin četvrtog Masters turnira u elektroničkom Picadu Hrvatskog Picado Saveza. Posljednji Masters u sezoni bacanjem prve strelice otvorio je načelnik općine Brdovec, Alen Prelec, koji se i sam u mladosti bavio ovim sportom. Pa evo, prvenstvo Hrvatske u Picadu, svi to oni koji igraju Picadu ili sad ili u mladosti, a ja sam ga isto igrao dok se nisam oženio. Zna da je u stvari to jedan od najpopularnijih sportova u svijetu, jer je najrasprostranije, nije. Igra se na svim kontinentima, u stvari ne zahtijeva ništa puno, nego evo, dobru volju, malo Picado strelica i aparat. Evo, zato želim, i u stvari sretan sam da se to događa kod nas, evo, u našoj školi, baš je dobar ambijent, puno ljudi i jedna dobra atmosfera. Pa evo, nakon 6 godina vratili smo se u Zagrebačku županiju. Odaziv je više nego zadovoljavajući, više od očekivanja. Drago mi je da smo tako, da smo dobro ugostili natjecatelje iz svih dijelova Hrvatske. Nadam se da su oni zadovoljni našim domaćinstvom i da će nam doći idućih godina. Pa ja mislim da ovo je jedan od najjačih turnira u HPS Master seriji. Bilo je u kriketu nekakvih 130 i nešto igrača prijavljeno, što ja mislim da je možda i najviše ove godine koliko je bilo prijavljeno kaj se tiče Slavonskog Broda, Splita i Istre. Nakon pandemije koronavirusa u protekloj godini u velikoj mjeri se povećao broj igrača Picada, pogotovo onih mlađih. Da, svake godine ovaj broj raste, s tim da je to nekakvi sport koji je dosta prihvaćen u društvu, gdje ljudi to od malena igraju, ali tek nekakvim kasnim godinama to počinju prihvaćati, ajmo reći to kao profesionalno, i gdje se počinju natjecati profesionalno po ligama i po županijama. Pa iskreno mogu reći da su se ljudi u te 2 godine korona pauze zaželjeli Picada, da je puno došlo novih mladih igrača, mladih lica, mladih zaljubljenika, željni pobjeda, željni dokazivanja. Jednostavno zadovoljan sam sa krivuljom koja je poprilično narasla od proteklih godina. Juniori su naša nada i uvijek smo sretni kad ima. Svakim turnirom ih je sve više i dobro nam došli uvijek. Igram Picado od 2021. godine. Pitate zašto igram Picado, pa ne znam iskreno, ali jednom sam otišao na trening i vidio sam da mi ide i tako sam onda nastavio ići. Postigao sam puno rezultata i na državnim natjecanjima i na županijskim. Najbolji mi je rezultat, prvo mjesto u državi za sad. Iako većina igrača Picada tvrdi kako ispred svih u Hrvatskoj prema rezultatima i broju igrača prednjači Dalmacija, Zagrebačka županija također bilježi sve veći interes za ovaj sport. Pa možda se tako ne bi mogu reći. Dalmacija je još uvijek prije nas što se tiče te nekakve igračke kvalitete, ali mi imamo Borisa koji je ipak naš broj jedan, ipak je on tu naš. Tako da on možda vrijedi malo više od ostalih. Pa znači, svaka županija u Hrvatskoj ima svoju ligu gdje ima od 10 do 16, 18 klubova prijavljeno. Trenutno je Zagrebačka liga i Splitsko-dalmatinska prednjače u svemu tomu. Logički, pošto je puno veći ovaj broj igrača tamo. Znači, ja trenutno igram u Zagreb Janja Alfa Team. Mi smo trenutno prvaci Hrvatske, osvajači Kupa Hrvatske, četvrto plasirani sa europskog prvenstva i planiramo ove godine napraviti u najmanju ruku isti rezultat, ako ne i bolji na europskom prvenstvu. Pa tamo je isto velik broj i zaljubljenost u Picado i pogotovo ovoga na utakmice koje se odigravaju u ligaškim natjecanjima je ono vrhunska, tako da je velik broj ne samo igrača nego ovoga i kad se igraju neki derbi i utakmice su odazivi stvarno publike sa strane i navijanja vrhunski.
Pa naša županijska liga je prilično brojna. Drago mi je da nas ima. Nadam se iduće godine, kao i svake buduće, sve više, sve većem odazivu. I širimo se od Zeline, Ivanića, preko ovih naših zaprešićih krajeva, samoborskih. A nadam se da će se Gorica malo probuditi, malo je, tako da... Znači svake godine sve više. Među najpoznatijim hrvatskim igračima sigurno je Boris Krčmar, koji je na ovom turniru osvojio zlato u kategoriji kriket seniori te srebro u prvoj ligi. No kako hrvatski pikado općenito stoji u odnosu s ostatkom svijeta? Pa slušajte, mi imamo vrhunske pojedince i ne samo pojedince i reprezentaciju i sve ostalo. Zadnjih, mogu reći, sigurno 10 godina u EDU jednu trećinu postolja, to jest medalja, od što reprezentacija klubova, pojedinaca u raznim kombinacijama, znači parova, triple mix parova i svega ostalog smo u samom vrhu, i tako da je to veliki uspjeh za Hrvatsku i veliko, veliko, veliko da na svemu što se tiče EDU-a. A pogotovo mogu istaknuti ovoga Borisa Krčmara, koja je jedna stepenica iznad danas ovdje na ovom turniru, a i u Hrvatskoj. On je stepenica broj jedan koji nas predstavlja kao Hrvatsku, kao sve ostalo u svijetu. Tako da smo jako dobri i jako puno ima pojedinaca, igrača od muških, ženskih koji se mogu nositi sa svima u reći ću ne samo u Europi nego u svijetu. Ja mislim da je Hrvatska top europskog pikada koji se tiče elektronskog. Znači, sljedeći tjedan nastupamo u Češkoj na EDU Mastersu. Isto Boris Krčmar, Mario Čegir, Filip Ljubenko, ja i tri cure, Anita Zidar, Jasmin Kandaljević Mrnjeci, Marijana Puček. Tako da mislimo da ćemo napraviti jako dobar rezultat i da ćemo se plasirati na svjetsko prvenstvo u Benidormu 2023. Neven i Karlo otkrili su nam kako je za njih protekao do tada održani dio natjecanja, te što očekuju. Pa, ne mogu, igrao sam jako dobro, možda je falilo malo te nekakve sportske sreće, ali izgubio sam od Borisa Krčmara na desnoj strani, koji je europski i svjetski prvak u elektronskom pikadu. Na lijevoj strani je izgubio sam od Dejana Biškupića, koji je bivši prvak u bivši europski prvak u elektronskom pikadu. Tako da možda nije ni ždrije bio na mojoj strani, ali dječki su super odigrali i stvarno nemam se čime žaliti. Kakvom se rezultatu nadaš danas? Pa puno bolje nego inače što mogu. Zadnje natjecanje na kojim si bio? Što je... U Solinu. Mislim da je 3.12.2022. godine. Prvo. Na kraju se treba osvrnuti na kvalitetu same organizacije turnira u Brdovcu, za koju su svi imali samo riječi hvale. Ovdje je ovoga bilo puno igrača, vrhunskih igrača, i turnir na najvišem nivou što se tiče odaziva igrača. Znači, organizacija je top. Znači, jedna od rijetkih dvorana koja je napravljena u zadnjih par godina. Znači, dvorana je 10 od 10. Toplo, fino, ima ljudi sa strane koji su došli gledat, stvarno ne mogu reći. Znači, Zagrebačka županija i općina Brdovec dali su sve od sebe da naprave ovaj event, jedan od najboljih koji su bili u Hrvatskoj ove godine. Pa evo, ne znam baš puno o pikadu, igrao sam ga u mladosti, ali evo, govore mi oni koji su ovdje i vode ovaj turnir, da je dobar turnir, da su dobri igrači. Ja sam evo malo tu gledao, baš je interesantno. U stvari, oni koji su ikad igrali pikado, znači u stvari kak je to zna biti interesantno, neizvjesno. I želim svim onima koji učestvuju na ovom turniru dobar rezultat i puno medalja. Izvrsna organizacija, dobra igra uz nastup nekih od najboljih igrača poput našeg Kladučana Nevena Rešetara, Borisa Krčmara, jednog od najboljih svjetskih igrača, pa do juniorskog prvaka Karla Barunčića, sigurno su bili više nego dobra pozivnica kako za gledatelje, tako možda i za neke nove zaljubljenike u ovaj plemeniti sport.
U Krapini se održala dodjela priznanja najboljim sportašima i sportašicama s područja Krapinsko-zagorske županije za 2022. godinu. Titulom najboljih okitili su se plivački brat i sestra Pavalić. Drugu godinu za redom, brat i sestra Pavalić proglašeni su najboljim sportašima Krapinsko-zagorske županije. Petar Pavalić oborio je državni rekord na 200 metara leđno, dok je njegova sestra Jana ispisala povijest hrvatskog plivanja. Sa samo 15 godina osvojila je zlato na svjetskom juniorskom prvenstvu u Peru na 50 metara leptir. I stvarno sam se spremala za to. Iskreno nisam očekivala taj rezultat pošto je bio kraj sezone. Mislila sam da ću biti umorna i sve, ali uglavnom sve super prošlo, jako sam sretna i mogu reći da mi je to stvarno najbolje natjecanje do sada. Godina s puno treninga, je li više nego inače ili uobičajeno? Pa sigurno više, inače sam završavala znači, nakon državnog, znači to je 7. mjesec, a sad sam trenirala do kraja 9. Tako da ovo je stvarno bila duga sezona, ali evo, prošli smo super. Pa uvjeti, moji uvjeti nisu baš najbolji pošto treniram u Tuheljskim Toplicama, pa nije baš najbolje, ali snalazimo se, hodamo na pripreme što više, tako da je to jedan plus. Koliko je teško tako ne natjecati se na zemlju, trenirati, a onda doći? Pa treba mi, pa zato baš odlazimo na pripreme prije nekih velikih natjecanja, tako da se priviknem na veliki bazen, na primjer pošto ja treniram na malom. I onda treba dosta priprema, ali evo, snalazimo se i sve ide za sad ok. Ne znam, ja sam zadovoljan i to što ulažem svoj trud u to i nadam se da će se isplatiti jednog dana. Predsjednik sportske zajednice Krapinsko-zagorske županije Tihomir Vančina pohvalio je uspjehe plivača. I ovoga, njih bi naznačio kao vrhunac u Zagorju, ali moram reći da prije svega ja dolazim iz nogometa i vidim sad zapravo da je najvažnije imati infrastrukturu. Šteta što plivači nemaju svoj bazen, šteta što nema više umjetnih terena za nogomet. Evo ovoga, znam da župan najavljuje izgradnju ovoga dvorana sportskih i to je sve ono da bi se privukli mladi da se bave sportom i to je najvažnije, baviti se sportom, družiti se, zdrav duh u zdravom tijelu. Mi kontinuirano ulažemo prije svega kao osnivači osnovnih i srednjih škola u sportske dvorane, jer trodjelne sportske dvorane koje ne mogu biti u svakoj jedinici lokalne samouprave, ali u većim gradovima su one neophodne da bi sportaši mogli trenirati u uvjetima u kojima nastupaju, da bi se mogle organizirati i europska i svjetska takmičenja i da bi sportaši mogli i pred domaćom publikom pokazati ono što zapravo znaju i može. Zbog toga mi je nerazumljiva ova odluka novog pedagoškog standarda Ministarstva obrazovanja i znanosti, gdje zapravo bi morali imati 46 razrednih odjela u školi da bi mogli imati dvodjelnu sportsku dvoranu. To znači da sve projekte koje smo mi zapravo radili, recimo jedne Krapinske Toplice koje imaju specijalnu bolnicu, koje imaju bazene gdje mogu dolaziti momčadi na pripreme, gdje imamo hotel, zapravo bi mogli izgraditi jednodjelnu sportsku dvoranu. A razliku onda eventualno do trodjelne bi trebalo financirati lokalne i regionalne samouprave. To sad možete napraviti u jednoj ili dvije jedinice lokalne samouprave, ali ne možete u osam. Tim više što smo mi prema važećem pedagoškom standardu pripremali svu dokumentaciju gdje sada moramo praktički skoro pa reći raditi sve iz početka. Gradonačelniku Krapine Zoranu Greguroviću bilo je izuzetno drago što se ova dodjela priznanja održala u Krapini. Čestitam svim dobitnicima priznanja, uistinu vidimo da je stvarno bilo puno dobrih, kvalitetnih i velikih uspjeha, stoga čestitam na upornosti, trudu svima onima koji se natječu, koji se bave sportom. Što se tiče grada Krapine, u posljednjih nekoliko godina uistinu smo značajno povećali izdvajanja za sport, sportske aktivnosti. Ove godine u proračunu grada Krapine je osigurano 200.000 eura za rad
Krapinskog sportskog saveza, što je praktički dvostruko više nego u vrijeme kad sam ja postao gradonačelnik, ali osim toga grad izdvaja i kroz stavku za pokroviteljstvo u sportu, za sportske manifestacije. Isto tako, ono što je posebno važno naglasiti, u proteklih nekoliko godina su značajna sredstva uložena u sportsku i rekreativnu infrastrukturu. U kategoriji najbolje ženske ekipe prvo mjesto pripalo je streljačkom društvu Veliko Trgovišće, iz kojeg dolazi i drugoplasirana u pojedinačnoj konkurenciji Mihaela Oborovečki. Evo, već dugi niz godina uspijevamo nekako postizati vrlo dobre do odlične rezultate i na prvenstvima Hrvatske i malo šire. Dosta treniramo 4-5 puta tjedno, pa eto, uspjeh je samo rezultat naših vrijednih i marljivih treninga. Što se tiče uvjeta, dosta su dobri i u županiji i u Hrvatskoj. Trudimo se po našim klubovima u županiji čim više razvijati streljaštvo i pa uglavnom svo naše slobodno vrijeme posvećujemo treninzima, zbog toga i ti rezultati i dolaze. Jao, putuje se puno više nego što bi mislili. Nismo svi iz Velikog Trgovišća koji treniramo u klubu, dolaze nam neki od natjecatelja iz malo daljih mjesta, ali eto, trudimo se. Dodajmo još da je kod muškaraca najboljom momčadi proglašen košarkaški klub Zabok. U klubu Krešimir Ćosić. U Centru za mlade Bunker održana je svečanost proglašenja najboljih samoborskih sportaša. Ove godine odabrani su Sadea Bečirović i Dino Šimunec, a čast među najboljim ekipama pripala je seniorkama judo kluba Samobor i rukometnog kluba Rudar. Po 29. puta u Samoboru se održala svečanost proglašenja najboljih sportaša grada Samobora za 2022. godinu. Dvije nagrade završile su i u karatističkoj obitelji Šimunec. Nagradu za najboljeg sportaša grada Samobora dobio je sin Dino, dok je otac Darko proglašen najboljim samoborskim trenerom u 2022. godini. Pa da, evo, za mene prošla godina bila najuspješnija do sad. Kao i za klub, jedna od najuspješnijih godina. Postao sam mlađi seniorski prvak Hrvatske. Seniorski prvak Hrvatske je predstavljao Hrvatsku na seniorskom prvenstvu Europe. Na mlađe seniorskom prvenstvu Europe sam se morao zadovoljiti srebrnim odličjem, ali to je i dalje moja najveća medalja do sad i najveći uspjeh. Imali smo prošlu godinu zaista uspješnu. Znači, meni kao treneru je bio cilj da ostvarimo vrhunske sportske rezultate, na tome radimo, mi smo klub prepoznatljiv po tome. Uspjeli smo i kad se to ostvari, šta drugo reći nego da sam prezadovoljan. Imati dva osvajača europske medalje u klubu je zaista za nas, za jednu malu sredinu, za mali grad, jedan veliki rezultat. Najbolja sportašica grada Samobora također dolazi iz karate kluba Samobor, no ona se okupljenima obratila preko videa kako je bila na putu za turnir Premier Lige u Egiptu. Dobro večer svima. Želim se zahvaliti Samoborskom sportskom savezu koji me odabrao za najuspješniju sportašicu grada Samobora. Nažalost, ova zahvala je virtualna jer sam trenutno na putu za Kairu gdje ću nastupiti na Premier Ligi. Tamo nastupaju najbolje karatašice svijeta. Lijep pozdrav za sve vas tamo prisutne i nadam se da se sljedeće godine vidimo. Pozdrav! Jedna od konstanti ovog proglašenja posljednjih godina je i momčad rukometnog kluba Rudar, koja svojim uspjesima nije razočarala niti na ovome izboru. Da, evo, po ne znam, mislim da već jedno 7., 8., 9. put smo, ovak se zove, najbolja momčad grada Samobora. Dokazujemo se s godinu svojim rezultatima, kako prva ekipa, znači kako seniorska momčad koja se natječe u paket Premier 24 rukometnoj ligi, tako isto mlađe dobne skupine koje će večeras isto dobiti priznanja kao perspektivne momčadi i za posebno priznanje, naime prošle godine su bili državni prvaci. Poznata je rukometna škola Rudara, dug mukotrpan rad, stvoreni uvjeti uz pomoć grada, znači dobivana je ta rukometna dvorana, optimalni uvjeti za rad, puno rada i evo, rezultati su tu. Sretni smo, zadovoljni smo i nadamo se da ćemo tako i nastaviti. Ove godine, osim seniorske momčadi, nagrade su primili mlađi uzrasti kluba. Da, posebno priznanje dobio momčad u 17, pošto za njih nema kategorija, oni su isto bili državni prvaci ove godine, isto tako u 15 momčad kao perspektivna momčad, oni, znači oni isto dobivaju to priznanje.
Znači tri muške ekipe, ovak se zove tri selekcije iz jednog kluba, zaista jedno veliko priznanje, sretni smo, ponosni smo, nadamo se da ćemo tako i nastaviti. Svoje oduševljenje nije krila niti dvostruka dobitnica ove večeri, i to za nagrade za najuspješniju sportsku veteranku, kao i u ime judo kluba Samobor, Tea Mađar. Pa da, konkurencija u veteranskom na svjetskom je bila jaka, Njemačka, Brazilka i dvije Francuskinje, tako da bile su borbe svaka sa svakom. Dvije pobjede, dvije izgubljene i evo, to je donijelo broncu na svjetskom veteranskom. Meni je jako bitna i velika i medalja i postignuće, s obzirom da sam imala i neku pauzu i djeca i sve, pa ne uspješ sve odrađivati. Ali evo, nekak zadnjih 2-3 godine konstantnog rada i treninga je na kraju evo, donijelo i taj rezultat. U seniorskom dijelu nisam toliko aktivna, cure su tu ipak puno posvećenije, imaju više vremena i za treninge i sve, konkurencija je užasno jaka, tako da evo, u ovom ekipnom dijelu vjerujem da sam pridonijela i kao ekipa smo najbolji i drago mi je radi toga. U ime grada svima se zahvalio i zaželio daljnje sportske uspjehe zamjenik gradonačelnice grada Samobora Petar Burić. Isto tako želio bih čestitati svima nagrađenima, svima nominiranima. Stvarno male nijanse su odlučivale o tome tko će pobrati danas ovu plaketu najboljeg. Ali to je samo poticaj i motivacija za naredni period za sljedeće godine. Isto tako hvala svim trenerima, hvala roditeljima koji jednostavno svojim trudom, zalaganjem, radom pomažu da se ti vaš talent, nebrišeni dijamanti, da izrastu u pravi sjaj i da budu još veći nego što su sada. Sada ste jako veliki, ponos našeg grada. Isto tako predstavljate nas na svjetskoj razini, na europskoj, na hrvatskoj razini, na tome smo neizmjerno zahvalni. Nagrade su dodijeljene za vrhunska sportska postignuća te perspektivne sportaše i sportašice, kako u pojedinačnoj, tako i ekipnoj konkurenciji. Minić i Sutla Laduć osvojili su bod u dva meča odigrana na Samoborskoj zimskoj ligi. Protiv Vršnjaka iz Podsuseda odigrali su 2:2, dok su od susjeda iz Pušće poraženi 2:1. Najzaslužniji za bod kojeg su protiv Podsuseda osvojili Minić i Sutla Laduć bio je novo pridošli Mojs Kežman, koji je zabio oba pogotka. Sula je povela odmah na početku utakmice, a polovicom drugog poluvremena spasili su bod za konačnih 2:2. Dobra šansa za Stjepana. U drugoj utakmici Pušća je preko dvostrukog strijelca Stjepana Bernardića stigla do ključne prednosti, a poraz je za Sutlu ublažio Petar Gerjević. 2:1, Petar. Evo, mi klasično nastavljamo vikendom ovo naše igranje, tu druženje. Danas opet dvije utakmice. Velim, rezultat drugi plan, ali velim, klinci se odigrali, zabavili i sve dobro prošlo. Kako u Minićima, tako i sve ostale selekcije u nogometnoj školi Sutla Laduć broje sve veći broj malih nogometaša. Stanje je tako da je sve više članova u školi nogometa, ono kako smo u nekom trenutku probili broj 200 igrača, sad taj broj je sve veći i veći. U tijeku su sad preregistracije igrača, tako da ćemo kroz koji dan i znati ono pravo stanje naših članova omladinskog pogona. Vjerovatno i ostale selekcije igraju na različitim turnirima. Pa je, da. Ovaj vikend su nam neke ekipe u Ivaniću na turniru, neke u Bedekovčini, mi smo u Samoboru, neki su u Zagrebu, popodne smo i mi opet u Zagrebu, tako da smo ono na sve strane. I prva momčad je protekli vikend u prijateljskoj utakmici pružila dobar otpor Bistri, koja se natječe u rangu više, izgubivši 2:3. U akciji i 2:0. Da, uspio sam ono stići zbog drugih obaveza pogledat samo prvo poluvrijeme, ali su poprilično dobro izgledali, ok, jedni i drugi, ono, još su to je tek ono početak priprema, ali ono, ne loše to izgleda. Voditelj škole nogometa Boris Pranjić istaknuo je da je svatko tko želi trenirati nogomet dobrodošao u klub, a zbog velike zainteresiranosti klub traži još jednog trenera za omladinski pogon. I out.
Dragi gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg Zicera. Do iduće emisije ostanite nam aktivni i pratite i dalje program Televizije Zapad. S novim sportskim temama s vama smo ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!